Ukoliko budem izabrana za zastupnicu u Europskom parlamentu, to će biti dobitak i za Bosnu i Hercegovinu, a Hrvati iz BiH dobit će svoju zagovornicu pri samom vrhu Europske unije, istaknula je Željana Zovko, koju je HDZ kandidirao kao predstavnicu Hrvata iz BiH. Ja sam jedini kandidat iz Bosne i Hercegovine i stavljena sam upravo na ovu listu kako bi mogla točno prenijeti ono za što se HDZ Hrvatske u svom programu zalaže na ovim izborima, to je da Hrvati Bosne i Hercegovine steknu punu jednakopravnost, a istovremeno da Bosna i Hercegovina što prije krene ka europskim integracijama. Čelni ljudi HDZ-a BiH Željani Zovko daju punu potporu. Predsjednica županijskog odbora stranke u Središnjoj Bosni Lidija Bradara istaknula je kako su već kroz stranačku infrastrukturu animirali birače na registriranje za izbore, dok je zamjenik predsjednika HDZ-a BiH Nikola Lovrinović kazao da bi s Željanom Zovko i Hrvati BiH napokon trebali biti predstavljeni u Europskom parlamentu, iako naša država izgleda neće u Europsku uniju ući ni za 20 godina. Željana je član HDZ-a Bosne i Hercegovine, Željana je osoba koja je dakle zaslužila da se nađe na toj poziciji, u toj ulozi i daje nam šansu, dakle i nama Hrvatima Središnje Bosne i Hrvatima Bosne i Hercegovine, da evo prije svih unesemo malo duha Europe u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, kao što je Bosna puna apsurda svake vrste, tako je i ovaj apsurd, ili možemo reći sreća, da Bosna i Hercegovina i pored toga što ko zna kad će postati dio Europske unije, može imati svoju parlamentarku u Europskom parlamentu. Ja se nadam dakle da ćemo mi to prepoznati. Posebice mi Hrvati Središnje Bosne, a napose Hrvati Kiseljaka i Lepeničke Dolne koji su tako blizu biračkog mjesta, i da ćemo naći načina da podupremo gospođicu Željanu Zovko, listu HDZ-a, i u tom duhu dakle ih pozivam da 13. i 14. se nađu na izborima. Za nas u Središnjoj Bosni, a inače za sve Hrvate u Bosni i Hercegovini su izbori jako važni. U smislu da po prvi put mi imamo mogućnost da netko iz Bosne i Hercegovine predstavlja Hrvati iz Bosne i Hercegovine predstavlja Hrvate u Europskom parlamentu u trenucima kada mi već 8 godina nemamo svog hrvatskog člana predsjedništva, kada u diplomatskoj mreži nemamo Hrvata koji predstavljaju većinsku volju hrvatskog naroda. Smatramo da je jako važno da ispred Hrvatske demokratske zajednice gospođa Željana Zovko, koja je na listi broj 7, lista je otvorena, ima mogućnost predstavljati i dati da se čuje i glas Hrvata Bosne i Hercegovine i u Europskom parlamentu. Mi ćemo u ovom tjednu, pošto je u tijeku izborna kampanja, svojom stranačkom infrastrukturom i dalje pozivati ljude da pristupe glasovanju, da im ne bude teško jedan od ta dva dana prošetati na neki način do Sarajeva, iskoristiti svoje glasačko pravo i dati glas Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a prije svega gospođi Željani Zovko. Također ćemo pokušati osigurati i prijevoz za naše glasače, ali evo, o tome ćemo na vrijeme izvijestiti javnost. Inače, iz Republike Hrvatske za Europski parlament bira se 12 zastupnika, a šansa da i predstavnik BiH, koja još nije članica Europske unije, uđe u to tijelo je prilika koja se ne smije propustiti, poručeno je s javne tribine biračima.